Dobro, dobrodošli u novi video. Ovo video ću vam pokazati kako očistiti DualShock 4 joystick od PlayStation 4. Znači, rastvorit ćemo ga i pokazat ću vam kako doći do njegove unutrašnje, do njegovog sadržaja, te potim kao ga očistiti. Za početak što će vam trebati, znači, jedna križna kacavita i dvije obične, ravne. Znači, to je sve što će vam trebati za čišćenje i otvaranje i naravno kasnije pinjali to ostalo. Se podrazumijeva što se tiče za čišćenje. Znači, sljedeće što morate okrenuti joystick, znači, na stražnju stranu. Ovdje gdje vam je zalipljena naljepica, međutim kod mene je nema iz razloga što ovaj joystick već od prije kupljen i neko koji vjerovatno pokušava da očisti ovaj joystick je mislio da se ovdje nalazi vida, jer moćete osjetiti preko naljepnice rupicu, međutim to nije vidica, tako da neko je upita tu naljepnicu, a ta naljepnica vam je ujedno garancija, ali ovom joysticku već ima dosta ljudina, tako da njemu svakako garancija i ne vredi više. Sljedeće što trebate, znači imate ovdje četiri križne vidice, nizi pažljivo da izgledate i skrenite ih negdje i nećete izgubiti. Ja ispravam se ovo u posudicu, tako da ih ne bi izgubio. Druga vidica. I tako sve četiri vidice, imate samo četiri vidice. Sada uzeli te četiri vidice, vaš joystick, znači sada trenutno i upalio, pošto on je pun, znači ovdje ga vidite, možete ga malo ovdje odvojiti s boka, ali ga nećete i dalje moći skinuti u plastiku, zato će vam iz tog razloga trebati dvije rane, znači širu jednu, mogućnost drugu malo užu, ovdje ubodete tu širu, tako da ovdje, kod ovih gljivica dobijete malo prostora, da možete ovdje utrati drugu kacavidicu i tu imate samo dva klika. Evo, jedan je skočio i ovdje zboka, evo, to su vam ta dva klika i ova plastika vam se odmah odlaje. Plastiku dižete ovamo put gore, tu vam se nalazi ovaj, znači, joystick, controller, ostrenutno i poveda sa PlayStationom, da ću to riješiti tako da ću isključiti bateriju. Ovo stavite sa strane tako da ne slomite kabel. Ovo. Znači, ovdje zboka imate ovu batericu. Ovo vam je baterica koju možete vaditi iz stalka. Možete da izvadite ovako, ima povezan tim ovdje kabelčićem malim. I ćemo, evo, spojit ćemo bateriju tako da vam više se može spojiti sa PlayStationom. I to sljedeće što ćemo, znači to sliče što se tiče napajanja, on sad ostaje bez ikakvog napajanja. I sljedeće što ćemo učiniti je ukloniti ovaj ovdje mali tanki kabel od ovoga gore svjetla, tako da možemo odmaknuti cijelu ovu ukupnu plastiku. Znači ovdje možete već malo poći već sa čišćenjem. Tako, znači sljedeće što vam preostaje, znači je ova ovdje situacija, znači slijeva je manji motor, s desne veći motor ili ako krenete joystick da je to obratno. Ništa vam dijelova ne može ispast, tako da ako ima dijelova, znači već potrgan malo. Sljedeće, znači što učinjeno, ako želite vaditi ovu pločicu, znači matično ovu pločicu od traga, što ako ne morate, rađe nemojte, znači odvidajte ovu vidicu, sad ću vam i to pokazati kako. Ne možemo, znači ove gljivice vam ne mogu ispast, tako da ne morate se bojati. Odvidajte ovu vidicu. Spremimo strane. I samim time vadim ovu crnu plastiku malu. I zatim ide i pločica, ali pločicu drža još dvije male kvačice. Pokažem to, evo ovdje jedna. I tako isto s druge strane ovdje, znači nju samo prstom, znači pomaknete u lijevo, jednu i drugu i pločica će malo već da ispadne. Sad s jedne strane bi trebalo da ona ispadne, pa da možemo s druge, evo ga, s ove je već ispala i sad je s ove automatski i još imate ovdje jedan tanki mali isto kabelčić, evo ga ovdje, kojeg isto izvučite, ali imate, pazite, imate ovu ovdje crnu baš za izvuć i jutra kako bi mogli izvuć i staviti taj kabel. Tako da nemojte ući bez da ne bošete u kabel, znači njega samo izvučete i samim time možete da izvadite matičnu pločicu. Matična pločica vam se nabode na dvije tiklice, vam reći, tvorničke, plastične i na te sa tih pločica i morate skinuti i možete odvojiti pločicu.
To je ta situacija. Pločica, znači ove gljivove ne mogu spasti nikako. Sad tu možete očistiti ukoliko imate prašno, malo ova dugmad. I kada završite sa čišćenjem, bitno je znači, da ovdje ne ostane kakve prašine na ovom ovdje kontaktu. To možete da vidite, malo ću vam uzumirati, evo ga. Na ovom kontaktu ovdje vam je bitno da ne ostane prašine. Nju vrlo pažljivo očistite i ovaj dio. Nemojte koristiti nikakva vlažna sredstva, znači pinelom, nekim ili jako prosušenim, samo malo vlažnom krpicom nekom, nečem tako da nemojte nikakvu vlagu unositi unutra. Poslije toga vratite na ove dvije rupice ovu pločicu, samo je obodete, ona će upast za ove ovdje svoje zubove. Uzmemo nazad pločicu ovu, od joysticka. I također imate ove dvije rupice na pločici, i obodete tu plastiku. A prije toga ovaj kabelčić vratite, znači za ovu crnu smeđu, samo ga ubodete kako je bio. Do ove bile crtice, ona bila crtica, ona znači da je došlo do kraja. I sada potom ponovo vratite ovu crnu. Imate nazad vidicu, vidice vam se sve razlikuju, sve su četiri iste, osim ove ne male srebrene koja se nalaze u sredini, koja drži postolje od baterije. A samim time i učvršćuje i pločicu kako ne bi ispalo. Kada budete vadili ovu pločicu, vrlo pazite, to se zna desiti jer su žice od motora jako tanke, zna se da se slomi sa matične pločice, u tom, po tom slučaju ćete morati da lemite i nazad. Ili ako je već potrebno, uspuno možete to i da popravite. Znači imate po dva pina plus i minus za motorić jedan, također i s druge strane za motorić drugi. Tako ako vam se odlomi koji dijelić, da možete da vratite. Sad kad ste zavidali ovu vidicu, ništa prejako, jer nema tu neke sile, vraćamo batericu, ova ovdje strana vam je uvijek gore. Vratimo, ali prije toga ćemo ubosti ovaj džekić, znači vjerojatno sam ne možete ga faliti, ima samo jednu stranu, nije potrebna nikakva velika sila, ukoliko ne ide, okrenete. Kad smo vratili bateriju, kad smo, ajmo reći, počistili sad, završili smo sa čišćenjem, vraćamo ovaj džek tanki, isto imamo ovu plastikicu, pomoću koje možemo uprit da uđe u svoje mjesto i samo je ubodemo. Samo pažljivo da ne iščupamo ovaj kabel sa druge strane poklopca od joysticka. Malo se nezgodno, ne znam koliko vi možete da vidite, ali nezgodno je ime da vam to pokažem. Da. Vratite batericu u postolje, prije zatvaranja, znači samo naslonite ovu plastiku, imate klikove, vraćate plastikicu od ozgar prema dolje, da vam ništa ne ispadne, znači od ovih gore tipki, ću vam smanjiti da bi vidjeli šire, znači od ozgar prema dolje vraćate plastikicu i samo kliknete, to je to, nemojte odmah vraćati vidice, testirajte vaš joystick, palite ga, provjerite da li radi ovo svitlo, hoće li se povezati, testirajte ga malo na PlayStationu, znači poveza se, radi sve, probajte sve tipke, isprobajte tako da bi uvjerili se da je 100% znači da ste sve vratili na svoje mjesto i potom kad se već uvjerite, onda vratite samo još ove preostale zadnje četiri vidice, svaka na svoje mjesto, ne možete falo što se tiče vidice, sve su iste, sve će rekao, svaka ide na bilo koje mjesto, tako da se tiče toga ne morate se bojati. Na. Isto tako ođer nemojte prako stezati jer su plastični navoj, vidite jesu željezna unutra plastično, kako samim time ne bi oštetili navoj joysticka, onda vam po tome bude zirjeva i nećete moći zatvoriti i vratiti na koliko je bilo. Vraćam i ovo ovdje. Vidicu. Ispala jedna, ja ću lako podignut. Vraćam još ovu. Malo nezgodno dok upadne, jer kad sad vidim nije na magnet baš neki. Tako da mi malo ispada, ali evo ga, vratio sam. Također ovdje je ova rupica da vas ne buni. Ta vam rupica ne služi za rastavljanje, nego ta rupica vam služi ukoliko vam joystick
zablokane ili ostane u nekoj radnji, u toj rupici čačkalicom ili nečim takvim predmetom imate jedno dugme koje zadržite par sekundi za resetiranje samog joysticka. Podu, stolica, jepka. Potom vratite vidicu. I to je bilo to što se tiče čišćenja i otvaranja, tj. Kako otvoriti i doći do unutarnjih dijelova DualShocka 4. To je bilo to za ovaj video, like, share i subscribe, idućeg puta, pozdrav!